ako si ljudi moj video i kao što vidite danas, se imamo skroz drugačiji, tako da ovo moju novu sobu sad ću vam pokazati. Znači, ovdje krećemo od ormara neko, ovdje koji će biti krevet, ovdje ne znam šta ima ovdje. Ako je preteško da se otvori, evo nešto piše, aj što piše. Mario piše, ok. A sljedeće je drugi ormar. Ovdje gdje ću ja snimati video, ovdje ću da imam stolice, ovdje će da bude svoja video. Evo ste vi. Ovdje imam ormara iza ovoga. Mogu da stavim ako telefon da snimam, ali ok. Imamo sjelicu, vidite sad. A to je ovdje inače. I ništa drugo. Evo, ispod kreveta, ako vam interesuje. I ništa, vidjeli ste moju novu sobu. Evo ovdje ormarac. I tu ćemo da završimo klip. Vidjet ćete moj room tour. Ćao! Čekajte malo.